Gumene čizme ili pak vrećice na nogama bile su jedina vrsta obuće u kojoj se danas moglo prošetati središtem Rijeke. Spremila sam se za van, imala sam kratke čizme. Bome sam se morala vratiti doma i obući do visoke čizme. Obilne kiše izazvale su poplavu kako na rivi, tako i na gradskoj tržnici. Kao što možete vidjeti ovdje iza mojih leđa, neka vozila ostala su zaglavljena u poplavi. Na nekim dijelovima voda je čak bila do visine struka. Vozači su se pokušavali probiti automobilima. Koji nosi vodu prema njemu. Very interesting is we have tried to rent a car here for going south, but we don't know if it's possible just now. Ovakve poplave nije bilo već jako dugo, sigurno više od 30 godina. Nekad su te pojave znale biti češće, da je voda ljudima ulazila i u portune zgrada, kao što je nama danas. Cijeli centar grada kritična je točka za ovakvog vremena. Ovaj tjedan voda je prodrla i u dječju kuću. Ovdje je već to poznat scenarij u cijelom ovom bloku. Ovdje imamo potok Brajda koji je zapravo neuređenog i nereguliranog toka. Ono, u samom centru grada jedna vrlo intenzivna tekućica koja posebno tijekom jačih oborina proizvodi toliko vode da to ne može prolaziti i dalje. Jutros oko 9.30 oboren je rekord u Bakru. Zabilježen je vodostaj koji za 107 cm premašuje srednju morsku razinu, što je jedan od najvećih vodostaja zabilježenih od 1929. godine.